3000 godina star Zadar domaćin je prvih hrvatskih svjetskih igara. Smješten u samom srcu Jadrana, neodoljiv je za sve ljubitelje povijesnih spomenika i kulturne baštine. Crkva Svete Marije dio je benediktinskog samostana. Svaki turist iskoristiti će priliku i razgledati stalnu izložbu zlata i srebra grada Zadra. Na forumu se u Starom Rimu odvijao javni život grada. Danas je ovo najomiljenije šetalište Zadrana. Zadarska prvostolnica, katedrala Svete Stošije, najveća je katedrala u Dalmaciji. Njen današnji izgled romaničke crkve oblikovan je u 12. stoljeću. Sveti Donat najprepoznatljiviji je simbol grada Zadra. Crkva je izgrađena u 9. stoljeću. U lučici Foša Zadrani i danas najradije privezuju svoje brodove. Okružena bedemima pruža sigurno utočište od jakih udaraca vjetra. Jedan od najljepših trgova u gradu Zadru jest trg 5 bunara. U neposrednoj blizini nalazi se i Kapetanova kula koja danas ugošćuje brojne izložbe. Za ugodne šetnje tu je perivoj kraljice Jelene. Crkva Svetog Šime jedinstveni je spomenik provincijskog baroka. Na glavnom je oltaru srebrna škrinja Svetoga Šime sa kraja 14. stoljeća. Središnji gradski trg ili Narodni trg okružen je dvama izuzetno vrijednim spomenicima, gradskom ložom i gradskom stražom. Glavna gradska ulica, Kalelarga, žila je kucavica grada Zadra. Ugodna šetnja pruža uranjanje u daleku povijest, ali i doživljaj suvremenog života. Po mnogima Zadar ima najljepšu rivu na svijetu. Mjesto je to za razmišljanje i razgovor uz neprekidan koncert mističnih tonova orkestra prirode, morskih orgulja. Ovdje se stapaju ljudske ideje sa energijom mora i valova uz najljepši zalazak sunca. Nalazimo se u turističkom naselju Zaton u blizini Zadra gdje se pod sloganom Dobrodošli kući održavaju prve hrvatske svjetske igre. Prvi od 700 sportaša sudionika već su počeli pristizati i to mahom oni iz najudaljenijih zemalja s južnoameričkog kontinenta. Evo njihovih prvih dojmova. Koliko ste putovali? Je bilo naporno? 22 sata. Zrakoplovom do Zagreba? Da, Buenos Aires, Milan, Zagreb. Kakav je bio put do Zatona? Jesi dugo putovali? Nisam, ovdje sam stala prije za malo, ali bilo je 9 ura na avion. Odbojku im možda 30 iz Kanade. Ja, hvala. Odakle ste? Iz Venezuele. Kakav je put bio do Hrvatske? Super, dobro. A ono, svi dobro. Da. Super je bio. Puno vruće. Jako puno. Da, puno vruće. U Zagrebu smo gledali sve, cijeli centar i i Toplice. Mi smo ili u Toplice blizu nogomet, plivanje, tenis. Pretežno smo svi autom došli pojedinačno, a dobro smo putovali. Vrijeme je dobro bilo. Dobro, svi smo se smjestili, svi smo došli, sve je tu, treće sreće, dobro smo došli. Ljudi su se potrudili, koliko vidim, jako dosta interesantnih stvari, iz raznih zemalja su ljudi tu, pa vidit ćemo. Ovdje u
Zatonu užasno je vruće, moramo brzo potražiti neko osvježenje. Uoči svečanog otvorenja prvih hrvatskih svjetskih igara u Zadarskoj prvostolnici, katedrali Svete Stošije, održano je svečano euharistijsko slavlje. Svetu misu predvodio je zadarski nadbiskup monsinjor Ivan Prendža, koji je u svom obraćanju sudionicima igara istaknuo: Drago mi je da će svečani dio otvorenja biti na našem forumu u sjeni znamenite crkve Svetoga Donata iz početka 9. stoljeća i u blizini samostana Benediktinki i crkve Svete Marije, kojoj je temelje udario hrvatski kralj Krešimir IV. Nakon svete mise sportaši su požurili na forum. Započelo je okupljanje reprezentacija. Iz minute u minutu pristizale su i poznate osobe iz javnog života. I dok je gradonačelnik grada Zadra Živko Kolega pozdravljao goste, na pozornicu ispred crkve Svetog Donata izišao je i šarmantni voditeljski dvojac, uvodno obraćanje i dobrodošlica. Dobrodošli u ovaj grad star 3000 godina, mediteranski grad izuzetne povijesti i bogate kulturne baštine, grad odnedavno morskih orgulja, naravno od duže vremena grad turizma, grad športa i grad mladih. U bogatom glazbenom dijelu večeri nastupili su Klapa Kantus, zadarski plesni ansambl te diva hrvatske estrade Vana. Večer si nastupala pred ovolikim brojem hrvatskih seljanika, jeste li počašćena? Prvi dojam? Apsolutno, pogotovo što su to prve igre, pa sam ja kao prvi pjevač imam i čast pjevati olimpijsku himnu na kraju programa, tako da mi je zbilja tu lijepo i ugodno. Opušteno među mladima, gdje nadam se pripadam, super. I u sport, u sportski milje koji obožavam. Mislim, meni je drago, ja sam stvarno inače fan sporta i svih sportskih događanja i pogotovo reprezentativnih, dakle kad Hrvatska igra bilo gdje u svijetu, bilo koji sport. Tako da mi je uvijek drago, čast nastupati ili pjevati hrvatsku himnu našim sportašima, što sam isto imala čast par puta pjevati i tako. Atraktivan je bio i nastup hrvatske mladeži iz Venezuele. Svoje pjevačke sposobnosti pokazali su i Valerija Glavan te Josip Zanki iz New Yorka. A sad predstavljanje svih sudionika prvih hrvatskih svjetskih igara. Pod svojim zastavama na pozornicu su istrčale reprezentacije Argentine, Australije, Austrije, Belgije, Bosne i Hercegovine, Danske, Ekvadora, Francuske, Italije, Južnoafričke republike, Kanade, Mađarske, Makedonije, Njemačke, Perua, Rumunjske, Sjedinjenih Američkih Država, Slovačke, Slovenije, Vojvodine, Španjolske, Švedske, Švicarske, Venezuele, te na kraju domaćina Hrvatske. Hrvatsku himnu Lijepa naša otpjevala je Natali Lovrinov iz Australije. Uz crkvu Svetog Donata zavijorila se hrvatska zastava. Drage dame, cijenjena gospodo, Bog i dobra večer svima. U ime Hrvatskog svjetskog kongresa pozdravljam vas sve ovdje, posebice sudionike Hrvatskih svjetskih igara i drage goste i ljude dobre volje bez obzira iz kojeg naroda i kraja svijeta dolazili. Dragi posjetitelji i dragi sugrađani, s osobitom čašću i zadovoljstvom
u ime građana grada Zadra, poglavarstva